Bokić ljudi, dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli u naš novi video u kojem se Rumi dere, a mi pokušavamo vježbati. E, inače ovako to izgleda kad ja idem vježbati. Dakle, ovo su vježbe za one koji imaju problema s leđima i sa išijacom. Koji su rodili male bebosaure, ima malo elemenata joge. I evo, uživajte. Prvi dio vježbi je podizanje na stomak. Za početak podizam gornji trup. Ja jezvam jako, kak znala. Potom ruke ispružimo ispred. Potom dižemo samo gornji dio tijela, malo zadržimo, ne zaboravite disati. Potom prekrižimo prste pod bradom i dižemo trup lijevo-desno. Ovo je bio set vježbi za gdje podižem gornji dio trupa, sad ide dio vježbi gdje podižem i gornji i donji dio, odnosno i ruke i noge. Ispružimo ruke i noge i dižemo. Potom podižem samo desnu ruku, lijevu nogu, 15 puta te potom suprotno. Potom podižem samo noge. Sljedeći set vježbi radimo četveronoške. Idemo cica. Cica se napne. Proteže. Idemo sad podizati se. Podizati se.
Vukovaču. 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 Kad radite vježbe u klečećem položaju, bitno vam je da su vam, dakle, ruke i noge s obzirom na tijelo pod kutom od 90 stupnjeva, znači pravi kut. I bitno vam je da vam je ovaj dio kralježnica, odnosno da vam je glava u neutralnom položaju. Također, kad radim vježbe s nogama, bitno je da stvarno radim samo sa nogama, odnosno da su izolirani pokreti. Da ne mičem kukove i druge dijelove tijela. Sljedeće vježbe radim sjedeći. Potom ćemo leć. Ne zaboravite disat. Idemo sad kik. Znači, u ovoj vježbi šutate naprijed. I pazite da su vam kukovi mirni. Odnosno što mirni, kako bi se i razgibali. I sad imate gdje gravite od uzdraga. Ovo je žumi odlično za opuštanje svega toga, iako rade guzni mišići. Ako se trudnije, ova vježba je isto fenomenalna. Jača mišiće s djelice, definitivno. I još jedna vrlo jednostavna vježba je kruženje.
I s tim da samo pazite da iz ove točke kružite ondje, zamislite da idete oko jedne točke. I napravim 15 krugova u jednom smjeru i 15 krugova u drugom. Kod svih ovih vježbi važno vam je da imate male izolirane pokrete, nego da samo radite puno ponavljanja. I sa druge strane. Ako vas žari ovdje, to je izvrsno, znači da radim. Ovo su kao bili neki kvazi trbušnjaci, napravljeni koliko mi dozvoljava stomak. E, sad na redu su stoječke vježbe. Evo ljudi, to je bilo to od mene u ovom videu. Uglavnom radim ovaj tip vježbi uz poneke izmjene. Ovo su sve vježbe, znači, kojeg sam se trenutno uspjela sjetiti. Vjerojatno bi to sutra izgledalo drugačije. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ukoliko već niste. Ako jeste, hvala vam lijepa. Ne zaboravite stisniti lajkić ako vam se dopada i ostavite komentarić kako vam se dopadaju vježbice. I to je to, šaljem vam puse! Bokić ljudi, dobrodošli u naš novi video! Bokić ljudi, dobrodošli! Bokić ljudi, dobrodošli u naš novi video! Danas pokušavam jedvati na bosanima! Nemojte pozdravati, ja pozdravam! Ćao. I sad mama obično napravi hranje. Subscribe, like, comment.
Mama's Mayan Channel.